Glasan prosvjed nekoliko stotina sindikalnih članova, ali i građana. S Markova trga vladi su poručili stop nasilju nad pravima radnika. Ne sviđa im se smjeru kojem idu promjene radnog zakonodavstva. Sutra za Svetoga Nikolu od nas, od hrvatskih radnika u Čizmu dobivate otkaz, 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 otkaz ovakvoj vlasti koja je okrenula leđa hrvatskim radnicima. Gospodo, zakon o radu, zakon o povremenim poslovima, produženje radnog vijeka na 67 godina neće proći! Uz kasni odlazak u mirovinu, sindikati se bune i protiv rada do 56 sati tjedno. Protive se lakšem davanju otkaza, nakon kojih poslodavac ne mora raditi program zbrinjavanja radnika. Nezadovoljni su i prijedlogom uvođenja privremenih poslova, koji poslodavcima osiguravaju jeftiniju i povremenu radnu snagu, a radnicima nesigurna i slabije plaćena radna mjesta. Nakon istrpljivanja radnika, jednostavno ćemo i od bolesti i od svega ići odmah na groblje. Niko neće moći živjeti u nekakvoj svojoj zasluženoj mirovini. Mislim da se treba ujediniti protiv ovog zakona o radu jer treba zaštititi dostojanstvo i prava radnika jer ovo ne ide u dobrom smjeru. Iako su se sindikati pobrinuli da ih u vladi čuju... Gospodine Mrsiću! Gospodine Milanoviću! Ni premijer, ni ministar, niti ostali članovi vlade nisu reagirali. 129. sjednica vlade prošla je kao da se pod prozorima ništa ne događa. Dnevni red kako je predložen, tko je za? Usvojeno. Zakoni o radu i privremenim poslovima jučer su povučeni iz dnevnog reda, no vlada je u saborsku proceduru poslala zakon o mirovinskom osiguranju, koji kaže da i žene i muškarci u mirovinu idu sa 67. Dobna granica sa 65 pomiče na 67 godina nakon 2030. Dakle, ono što smo i do sada ukazivali da je to važno zbog stabilizacije sustava i osiguranja da na mirovine budu 2030. 2020. kada odlaze prvi umirovljenici iz prvog i drugog mirovinskog stupa, da one budu primjerene i da budu 60% plaće. Prosvjedi i najava općeg štrajka vladu čini se ne zabrinjavaju, no iako imaju većinu u Saboru, čeka ih otpor dijela zastupnika. Kad mirovinski zakon dođe u parlamentarnu proceduru u Saboru, onda ćemo očito i mi u Saboru morati napraviti ozbiljni prosvjed. Ozbiljne akcije najavljuju i sindikati ako vlada ne uvaži njihove zahtjeve. Jasmina Kos, Al Jazeera, Zagreb.